Osnovna škola kardinala Alojzija Stepinca nalazi se kao i sam Krašić u znamenitoj Dolini kardinala. Okoliš škole od 3000 metara četvornih uređuju članovi ekogrupe, školske zadruge, pomoćno osoblje škole, učenici i nastavnici. Kada nisu na nastavi, djeca mogu uživati u učionici u prirodi, na prostranim travnjacima, te kod svojih pčela, koji im na godinu donesu 300 kg meda. U okolišu ove lijepe škole šire se mirisi lipa, borova, tisa i aromatičnog bilja, pa možemo reći da su u Krašiću svoj školski vrt i okoliš uredili osluškujući prirodu. Prosudbeno povjerenstvo bilo je oduševljeno sačuvanom etno sobom i starom učionicom iz 1890. godine, te starim klupama, nastavnim pomagalima, tintarnicom i gramofonom koji još svira. Ova škola jednostavno poziva da dođete i vidite Dolinu kardinala, a na ulazu će vas dočekati neizbježan lik sveca koji je obilježio 20. stoljeće u Lijepoj našoj. Škola kardinala Alojzija Stepinca zaista je zaslužila titulu pobjednika za kontinentalni školski vrt 2010. godine.